Dragi moji, dobro mi došli u Radine poslastice. Jedva smo dočekali da nam prođu ovi hladni dani i da nam dođe neko voće u bašče, ili u trgovine ili pijace. Tako imamo sad puno jagoda. E, baš danas ću napraviti jednu divnu, laganu torticu sa jagodama. Ostanite sa mnom u narednih par minuta da vidite kako će ta moja torta izgledati. Ja ću najprije umutiti jedno biskvitno tijesto koje ću ispeći, prepoloviti i za to vrijeme dok se hladi skuhati jednu laganu kremu, sve sastaviti i dobit ćete jednu super osvježavajuću torticu. Za ovaj biskvit mi treba 4 jaja i 100 grama šećera. To ću sad onako jako dobro umutiti da već onako postane svijetlo. Evo, kad ste umutili jaja i šećer, sad ću dodati 100 grama brašna. I ovdje imam 30 grama otopljenog putra, pa ću onako postepeno dodavati. Pripremite kalup za torte, ili već ako nećete kao u obliku torte, možete u običnu tepsiju. Ovo je promjera 21 cm. Rernu uključite na 180 stupnjeva Celzijusa i ovo ću peći na nekih 15 minuta. Dok se kolač peče, ja ću pripremiti kremu. Ovdje imam pola litre mlijeka. Ostavit ću samo malo da mogu razrijediti gustin. I 100 grama šećera. Ovdje imam 3 kašike gustina ili brašna, možete staviti. U mlijeko dodajte jednu šećer vanilu. Ovdje imam 3 žumanjka, a vi sad imate opciju ako ne želite dodavati žumanjke i to je u redu, mada mi krema uvijek bude malo ljepša ako ima i jaja. I sad ću smiješati ove dvije namirnice. Sad je mlijeko počelo kuhati i sad ću zakuhati jaja i gustin. Sad se već prilično zgusnilo, malo smanjite. Biskvit je ispečen, sad ću dobro ohladiti kao i fil, pa ću sastaviti tortu. Moj biskvit je ohlađen, ovdje sam kremu završila, znači još sam izradila 150 grama putra i sve samo sastavila. Sad ću prerezati ovu biskvitnu koru. Ću uzeti podlogu i stavit ću u ovaj okvir. Ovdje sam skuhala sirup, stavila sam 2 kašike šećera i otprilike 2 dece vode. S time ću namakati ove biskvite. Ovdje imam jagode koje sam samo prepolovila na pola, evo ovako, samo na pola, i sad ću slagati ovako unutra ove polovice. Gledajte da su vam jagode otprilike iste veličine. Kad ste ovako sad napravili, sad ću dodati fil. Ja sam fil podijelila na 3 dijela. Ova 2 dijela koja će ići unutra su malo veća, a treći sam ostavila samo za odozgo. Sad je najlakše da stavite ovu kremu u vrećicu za ukrašavanje i tako nanesete. I sad krenite najprije iz ovamo da popunite ove šupljine. I sad ostatak nanesite
u sredinu. Sad imate izbor, možete u sredinu staviti cijele jagode ili onako nasjeckati. Ja sam ovaj put nasjeckala. I sad dodajte te isjeckane jagode u sredinu. I rasporedite. Sad ću naneti drugi dio fila. Sad ću natopiti ovu drugi dio kore malo iznutra, pa ću onda još izvana. I sad ću naneti ovaj fil što sam ostavila za odozgo. I sad je najbolje da ovakvu tortu ostavite preko noći. Moja torta je malo odstajala i evo ja sam izvadila iz kalupa i izgleda ovako. Još ću malo odozgo samo da ukrasim i to je to. Ovdje imam pekmez od jagoda. Ja sam samo otopila u mikrovalnoj i malo procijedila. Ali naravno vi po izboru možete, ne morate ništa stavljati. Stvarno po izboru. Evo ja ću malo staviti. Ne morate svud okolo. A i možete. Malo samo ukrasite sa jagodama. Malo dodam kao bijele čokolade. Najjednostavnije. I evo ja sam to nekako ukrasila na najjednostavniji način, ali još uvijek da bude onako elegantno i ne bude ništa pretrpano. I sad ću samo još narezati da vidimo kako izgleda unutra. I evo, dragi moji, ovo je moja torta od jagoda. Naravno, torta od jagoda može se napraviti na puno načina. A evo, ovo je samo jedan način kako možete da napravite predivnu osvježavajuću tortu. Nadam se da će vam se dopasti ovaj moj današnji prijedlog i da ćete ga rado napraviti. To je sve za današnje naše druženje. Vidimo se uskoro sa nekom novom idejom. Do tada, ja vas sve srdačno pozdravljam i želim vam svako dobro.